Učenici srednjih škola iz Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde posjetili su federalni parlament. Sa parlamentarcima su razgovarali o brojnim temama. Jedna od njih, razlozi za ostanak mladih u Bosni i Hercegovini nakon završenog školovanja. Upornost, snalažljivost ili sreća. No mnogo je mladih koji ipak žele napustiti Bosnu i Hercegovinu zbog nepoštivanja prava svih građana, tvrdi Damir Mašić. To se neminovno ne može desiti dok se ne promijeni ovaj koncept koji je nažalost takav kakav jest, nakaradan, bolestan, u kojem mi živimo već evo 20 i kusur godina. Mladi treba da se što više aktiviraju jer samo tako mogu napraviti suštinske promjene u društvu. Zaključak je sa današnjeg skupa.